Država neće dobiti ništa. Ko će odgovarati? Evo, ja predlažem da opet optuže Nadučalović. Kad je već tamo, samo da završi fino, pa da dobije još par godina zatvora, stvar riješi. Dakle, nema tu šura. Ako netko sramoti ovu našu državu, našu Hrvatsku, to je HDZ. A ja je sramotim gdje? U Moskvi, u Kijevu, u Berlinu da je ne sramotio. To nisam primijetio. Ali da, sigurno nekim ljudima idemo živce, zato što kolektivna sigurnost, ono što je govorio Čerčin, nije stado ovaca na putu prema klaonici, nego grupa onih koji misle, koji se konzultiraju, koji razgovaraju, koji nemaju predrasuda kao ja, jer jučer sam bio američki čovjek, danas sam ruski, sutra ću biti kineski, ali nekako vjerujem da sam hrvatski čovjek.